Dobro jutro, lijep pozdrav svima, dobar dan, kako već gdje, kako već kome. Andrija, znam, tebi je jutro. I kod tebe? A, podne, naravno, već prošla. So, reci svima, dobar dan svima. Jesam, dobar dan svima. I jutro, barem onima koji nas gledaju ili u živo ili otprilike u ovo vrijeme dana. Okay. Lijep pozdrav svima, bok, dobrodošli naša uska vrata, naše nastojanje pronalaska osobnog i zajedničkog kao crkva puta bliže Kristu. Yeah. Kako si nam danas, Andrija? Živ sam, hvala Bogu. I dan je rano? Rano je jutro, da. Rano je jutro, sati. So. Pitaj me to pitanje malo kasnije. Yeah. Ne, sve je super, hvala ti, sve je super. Odlično, fino. Danas smo se evo našli ponovo kako bismo proučavali, da nalazili odgovore na sva ona životna pitanja koja kao kršćani imamo i koji kao učitelji u crkvi primamo od ljudi koji žele pronaći biblijske odgovore kako živjeti u Kristu. Naravno, kao i uvijek, riječ je o prolasku kroz uska vrata, kako nas Isus uči u Mateju, gdje kaže da je širok put i mnogi njime idu, oni koji vode u propast, i uska su vrata, one koje vode bliže Kristu, i nešto kasnije nam kaže i da je on ta uska vrata. Dakle, po Kristu, po Kristovoj riječi, mi pronalazimo naš put kroz taj prolaz, kroz ta vrata, koja su evidentno, očigledno uska, jer mnogi su zvani, malo njih je odabrani. Sve su to biblijske istine koje nastojimo shvatiti kako bismo pronašli naš put bliže Kristu. Tako ćemo i danas. Imamo nekoliko zanimljivih tema, nekoliko zanimljivih pitanja u kojima ćemo vidjeti kako nam valja živjeti kao kršćani da bismo ispunili svoju svrhu ovdje na zemlji. Zar ne? To je ono što tražimo. To je ono što radimo. Za Kristovu slavu. Za Kristovu slavu, sigurno ne za svoju. Yes, yes. Odlično. Možeš li nas, molim te, povesti u molitvu prije nego što krenemo odgovarati na pitanja, kako bismo se duhovno pripremili za Božju istinu? Da. Dragi Bože, hvala ti što si suveren, sveznajuć, svemoguć, sveprisutan. Hvala ti što si potpuno u kontroli svega, nad svega. I zahvalni smo za dar spasenja. Dragi Bože, hvala ti što si milostiv, pun ljubavi. I hvala ti za tvoju riječ. I kao uvijek, molimo se, dragi Duh Sveti, budi naš učitelj sada u ime Isusa Krista. Amen. Amen. No, današnje pitanje. Prva stvar koju bih volio da malo raspravimo i da nam daš malo dublji uvid je o ulozi Biblije u našem spasenju. Stvar je u tome što vidimo u Bibliji mnogo primjera kako su ljudi prije nego što je Biblija u potpunosti napisana, i Stari i Novi Zavjet. Dakle, u Starom Zavjetu vidimo mnoštvo primjera kako su ljudi bili spašeni i bez neposrednog čitanja Božje riječi. Dakle, znamo primjere kako citati nam kažu da je netko spašen po tome što povjerova Bogu i to mu se uračuna u pravdu. Okay. I drugi primjeri koji nam pokazuju kako su ljudi spašeni unatoč tome što nisu čitali Božju riječ. Ali čuli su Božju riječ. Bog im se obraćao osobno. To je bila velika milost. Da, ali čuli su istinu od Boga. So, bez obzira, Stari Zavjet, Novi Zavjet, ista stvar. Okay. Ljudi su spašeni kako? Brzo možemo vidjeti Rimljanima 10. poglavlje. I pardon što sam te prekidio.
prekinuo, ali potpuno u redu. Ok, super. So, Rimljanima 10. poglavlje. Mi vidimo što Pavao je rekao. 9. stih. Doista, ako ispovjedaš svojim ustima da je Isus Gospodin i vjeruješ u svom srcu da ga je Bog uskrisio od mrtvi, bit ćeš spašen. Srcom se njajma vjeruje za opravdanje, a ustima se ispovjede za spasenje. Jer kaže pismo, kogod vjeruje u njega, neće se postiditi. Krešo, pismo, u ovom kontekstu Pavel je govorio o starom zavjetu. Yeah. Jer kaže pismo, tko god vjeruje u njega, neće se postiditi. Zaista, nema razlika između Židova i Grka, jer je isti gospodar sviju, bogat za sve koji ga zazivaju. Jer tko god bude zazivao gospodnje ime, bit će spašen. To je dobra vijest. Ali, Pavel sad ima nekoliko pitanja o tome. Kako će dakle zazivati onoga u koga ne vjeruju? Super pitanje. Ili kako će vjerovati u onoga o kome nisu što? Čuli. Čuli. A kako će čuti bez propovjednika? A kako će propovjedati ako ne budu poslani? Kao što je pisano. Gdje? U starom zavjetu. Točno, Izaja. Kako su krasne noge oni koji navješćuju dobro. 17. stih. Dakle, vjera za spasenje dolazi od slušanje. A ono što biva slušano dolazi od Kristove riječi. Na grčkom ovo rečenice piše, naravno, vjera dolazi od slušanje o Kristu. About. Concerning. Okay? So, stari zavjet. Kako su ljudi bili spašeni? Božja riječ. Direktno od Boga o Kristu ili napisano. Ili u starom zavjetu, u viziji i tako dalje. Ali vjera dolazi od slušanja. Naprimjer, Galačanima Abraham. Mi to vidimo. Trećeg poglavlja. O Abrahamu. Ok. Ok. Šesti stih i dalje. Krešo, možeš čitati, molim te. Tako Abraham povjerova Bogu i računa mu se u pravdu. Shvatite stoga da su Abrahamovi sinovi oni koji su od vjere, jer je pismo predvidjelo da će Bog po vjeri opravdati pogane, da će Bog po vjeri opravdati pogane unaprijed navijesti Abrahamu. Što? Navijesti. I što je Bog rekao Abrahamu? U tebi će biti blagoslovljeni svi narodi. I naravno... To je ta vijest koju je Bog dao Abrahamu yes. o spasenju iz svih naroda. Yes.
tako oni su od vjere bivaju blagoslovljeni sa vjernim Abrahamom. Hajmo dalje. Doista, svi koji se oslanjaju na djela zakona, pod kletvom su, jer je pisano proklet svaki koji ne ustraje u vršenju svega što je napisano u knjizi zakona. A da se zakonom niko ne opravda kod Boga, očito je, jer pravednik živi od vjere. Znači, pravednik ne živi od zakona, ne od ispunjavanja onoga što je pisano u zakonu, nego živi od vjere. Interesantno, to je stih od Starog Zavjeta. Hajmo dalje. A zakon nije od vjere, nego tko čini, živjet će u tome. Znači, ako se oslanjamo na naša djela, onda ćemo biti prosuđivani, procjenjivani prema našim djelima i koliko su one u skladu sa zakonom. Krist je za nas iskupio. Krist nas je iskupio od kletve zakona, jer je za nas postao kletva. Pisano je naime, proklet svaki koji visi na drvetu. Da bi na pogane došao Abrahamov blagoslov u Kristu Isusu, tako da obećanog duha primimo po vjeri. To je to. Znači, kako suprotnost od zakona i njegovog ispunjavanja jest vjera po kojoj živiš, a ne po njoj djeluješ pa si, si procijenjen prema djelima. Yeah. Nego jednostavno vjeruješ i u tom slučaju se, kada vjeruješ, se računa tebi Kristovo djelo. Yes. To što je on postao kletva za nas. Yes. I preuzeo kletvu na sebe. Bravo, Krešo, točno. Ljudi u Starom Zavjetu su bili spašeni isto tako kao mi smo spašeni. Po milosti, kroz vjeru u Krista. Oni su čuli o Kristu, vjera dolazi od slušanja. Čuli su o Kristu ono što on će ispuniti na križu. Oni su vjerovali i bili su spašeni. Mi vjerujemo u ono što Krist je ispunio na križu i mi smo spašeni kad se oslonimo na njega. Ista stvar. Abraham je čuo od Boga, bez obzira da Stari Zavjet nije bio završen, on je čuo Božju riječ. Direktno od Boga. I povjerovao joj? Yeah, o Kristu. Yeah, što on će učiniti. Mm-hmm. Mi sada imamo Božju riječ napisana. Isto tako, mi čujemo od Boga o Kristu i vjera dolazi od slušanja. Ista stvar. Ajde, Hebrejima. 11. poglavlje. Kako je Mojse bio spašen? Isto tako. 11. poglavlje, gdje ćemo vidjeti. Ok. Dvadeset treći stih. Vjerom su Mojsija, nakon što se rodi, 3 mjeseca sakrivali njegovi roditelji, jer vidješe krasno dijete i pobojaše se kraljeve zapovjed. Vjerom Mojsije, kad odraste, ne htjede biti nazivan sinom Feranovove čeri. Volio je stradavati sa Božim narodom, negoli imati časovit užitak greha, smatrajući poniženje Kristovo
Mojsije je živio negdje oko 1400 godine prije Krista. Abraham 2000 godine prije Krista. Čekaj. Kako su se onda mogli pouzdati u Krista kada nisu znali za njega? Yeah, trebali su čuti od Boga. Yeah? I volio je stradavati sa Božim narodom, negoli imati časovit užitak greha, smatrajući poniženje Kristovo za veće bogatstvo od egipatskog blaga, jer je gledao na plaću. Na stvarnu plaću, na stvarnu posljedicu onoga što čini. Yeah, so Abraham, okay, Mojsije, interesantno Krešo. Ajde sada. Knjiga Postanka prije Abrahamu. Sad ćemo vidjeti nešto. Trećeg poglavlje. Mi znamo nakon što Adam i Eva su sagrešili protiv Boga, posljedica smrt. Duhovna smrt, fizička smrt, vječna smrt, paka. I znamo da je Bog da je Bog rekao đavlu da će Mesija doći ili dolaziti? Doći. Doći. Platiti za grehe. Pobjediti nad smrti. I mi to vidimo 15. stih, kad Bog je rekao đavlu, neprijateljstvo ću staviti između tebe i žene, između roda tvoga i roda njezina. Rod đavla, antikrist. Rod Boga, Isus Krist. On, Mesija, će ti satrti glavu kad je pobjedio grej i smrt nakon, you know, na križu i nakon što je uskrsno od mrtvi. A ti ćeš mu raniti petu. Ti ćeš misliti, đava, da si pobjedio kad vidiš Krist na križu, ali treći dan kasnije ti ćeš vidjeti da Krist je kralj nad kraljevima. Okay? So Bog je deklarirao prokletstvo na đavla, ja? Yeah? Da. Isto tako Bog je obećao da će Mesija doći. Ali, nažalost, Adam i Eva, i zbog toga što mi smo svi od Adama i Eva, primili smo grešnu prirodu od njiha i isto tako primili smo prokletstvo zbog njih dok živimo tu na zemlji. Na primjer, za muškarce mi vidimo, Bog je rekao Adamu, sedamnaesti stih, Adamu reče, zato što si popustio molbi svoje žene i jel s drveta za koje sam ti zapovjedio da s njega ne smiješ jesti, zato neka je prokleta zemlja zbog tebe. Što to znači? S mukom ćeš se od nje hraniti sve dane života svojega. Trne i korov rađat će ti i ti ćeš jesti poljsko zelje. U znoju ćeš lica svojega jesti i kruh dok se ne vratiš u zemlju od koje si uzet. Jer si pra i u pra se vraćaš. So, Bog je obećao da će Mesija doći. On će pobjediti greh i smrt. Ono što Adam i Eva su donijeli na svet, Krist će platiti za to. On će pobjediti. On već je.
ali nažalost krešao. Posledice, mi kao muškarci, za nas posao je... Težak, proklet, mi ga ne želimo. I onda smo za posljedicu toga ljeni, nastojimo ne raditi, nastojimo izbjeći posao jer nam je težak. Now, interesantno, petog poglavlje. U Božjem rodu mi vidimo da jedan čovjek, 28. stih, Lamek, je poživio 182 godine i rodi sina, kojemu nadjenu ime Noah. Noah znači utješitelj. Utješitelj. I gle što Lamek je rekao o svom sinu. Ovaj će nas tješiti u teškom poslu naših ruku na polju, što ga je prokleo gospodin. Što je Lamek mislio o svom sinu? Da je on taj spasitelj. Kako je on to zna? Kako je on znao o spasitelju? Kako? Čekaj, to je na početku. Biblija nije, stari zavjet nije bio napisano. Kako je Lamek znao? O... Da će doći spasitelj. Yes. Božja riječ. So, ono što Bog je obećao Adamu i Evi u vrtu prije nego. Ljudi su se rodili. Tamo u vrtu, Adam i Eva. Bog njima obećao Mesija, on će doći i Bog ih je deklarirao prokletstvo dok su živjeli na zemlji. Za sve ljude, zbog toga što mi smo svi od Adama i Eve. Ali interesantno, Krešo, kako je Lamek znao o Božjem prokletstvu u vrtu u vezi sa poslom? Kako je Lamek znao da će netko doći ili dolaziti? Doći. Doći. Spasiti, utješiti ljude. Kako je znao? Nije imao Bibliju kao mi imamo. Božja riječ. Vjera dolazi od slušanja. I slušanje o Kristu. O Kristu. Yeah. Mesiji koji je obećan. Yeah. Lamek, Abraham, Mojsija i tako dalje u Starom Zavjetu. Mm. Mnogi ljudi kada čuju o Kristu u Starom Zavjetu, pomisle pa kako, pa Krist je rođen tek mnogo kasnije, ne shvaćajući da su rekli potpuno pogrešnu stvar. Isus je rođen mnogo kasnije. Bravo. Krist je postojao od uvijek. On je vječan. Druga osoba Svetoga Trojstva. On je vječan. On je ona riječ koja je bila prisutna tokom stvaranja po kojoj je sve stvoreno. Bravo. Baš kao što nam Ivan kaže. Ništa što je stvoreno, nije bez nje stvoreno. Bez da. Riječi. Bravo. On je ta riječ. Yeah. I trebamo to razumijeti. Isus nije došao na ovu zemlju. Isus se rodio. Isus se rodio. Anđel Gabriel je rekao Josipu i Mariji da će mu ime nadjenu što? Emanuel. Isus. Isus. Aha. Yeah. Dobro, ajde, Mate, pardon, možda sam bio zbunjen, ja sam te zbunio. Mate, prvog poglavlja. I ovo je bitna stvar. Često čujem kad kršćani govore o Kristu, kad propovjednici govori o Kristu.
oni kaže Isus je došao s neba. Na zemlju. Da. Na zemlju. Nije. Razumijem to. Yes. Druga osoba svetoga trojstva je došla. Postala je tijelo. Isus se rodio. Isus znači spasitel. Okay? Ali gle, mi to vidimo. 18. Rođenje Isusa Krista, by the way, Krist nije Isusovo prezime. Yeah. Krist znači, ajde objasni svima. Dakle, Krist je spasitelj, mešaja, mesija. Yeah. Yes. Poslanik. Yep. Pomazanik od Boga, koji je poslan sa određenom točnom svrhom. Bravo. Spasenja. Bravo. So, Isus, rođenje Isusa Krista bilo je ovako. Kad je njegova mati Marija bila zaručena sa Josipom, nađe se da je bila začela po Duhu Svetom, još prije nego se sastadoše. A Josip, njezin muž, bio je pravedan i nije je htio javno izvrgavati sramoti i smišljao je kako da je tajno otpusti. Dok se je on bavio tom mišlju, javi mu se u snu gospodni anđel, mi mislim to je Gabriel, i reče, Josipe, sine Davide, ne boj se uzeti k sebi Mariju, svoju ženu, jer što je u njoj začeto od duha je svetoga. Ona će roditi sina, kojemu ćeš nadjenuti ime Isus. See? Tek kasnije kaže da će mu se ime Emanuel, kada se citira Stari Zavjet. Bravo. To ćeš nadjenuti ime Isus. Zašto? On će izbaviti svoj narod. Ne cijeli narod, svoj narod, izabrani, od njegovih greha. To se sve dogodi da se ispuni što je gospodin kazao preko proroka Izaja. Ja? Eto, djevica će začeti i roditi sina. To je Isusova čovečanstvo. I daće mu se ime Emanuel, što znači Bog s nama. So, Bog, druga osoba svetoga trojstva, i ja znam ti to razumiješ. Da, samo ja, sam to dobro objasnim to dobro, ljudima. Isus nije došao na zemlju. Bog je. Bog s nama. Isus se rodio. I zbog toga Isus Krist na zemlji i čak sada na nebu, jedna osoba, dvije prirode. Božanstvena priroda, Bog s nama, Isus, spasitelj, čovečanstvo, ljudska priroda. Mm-hmm. Okay? Zbog toga što grej je došao preko čovjeka. Čovjeka mora preko čovjeka biti i otklonjen. Bravo. I zbog toga, od početka ljudi su znali o Kristu, da on će doći. Čak Lamek je to pokazao. Abraham je znao, Mojsije je znao, Izaja je znao. So, Bog nema različite načine za spasenje. Sve. Stari Zavjet, Novi Zavjet. Oni su pogledali unaprijed, ono što Krist će učiniti, mi pogledamo nazad, što on već je učinio. Ali, križ, sve, križ. Se pokazuje na Krista. Yeah. Razumijem. Jako dobro si nam objasnio pogled iz Starog Zavjeta, pa i iz vremena Isusovih suvremenika, na koji način su svi oni spašeni
i na, u krajnjoj liniji na koji način smo mi spašeni. Svi smo spašeni po Kristu, po njegovoj riječi, po njegovoj volji, zato što nas je Bog odabrao prije početka svijeta. Ono što bih volio da još malo dotaknemo je ona ideja, sjećaš se kada sam se zapitao može li itko danas biti spašen bez čitanja Biblije. Stvar je u tome što znam što Biblija jest i na koji način ona nama dolazi. Ona nama dolazi tako što ju čitamo, ona nama dolazi tako što slušamo njene riječi sa propovjedaonice, sa različitih učenja, u međusobnim razgovorima kršćana koji nastoje jedni drugi i ohrabriti u čitanju Božje riječi i zajedno pronaći svoj put bliže Kristu, baš kao što ga ti i ja sada pronalazimo. Yep, yep. Prolazak kroz uska vrata. Taj dio mi je potpuno jasan. Ono što bih volio da dotaknemo još je sama ideja. Dakle, znamo na koji način funkcionira današnja Kristova crkva, prava crkva. Tako što je fokusirana na Krista, tako što je fokusirana na njegovu riječ. I znamo, čitali smo, na nekoliko mjesta si nam pokazao kako dolazi ta riječ do nas tako što je čujemo. Htio bi da dotaknemo još ideju da nam objasniš koliko je važno ne samo čuti Božju riječ nama danas. Znam da je nisu mogli čitati prije nego što je bila napisana. Ali mi je danas imamo i napisanu. Okay. Koliko je nama danas važno čitati Božju riječ? Je li nam dovoljno redovno, onoliko koliko možemo, odlaziti u crkvu na službe? Je li nam dovoljno odlaziti na učenja, prisustovati tim učenjima? Slušati ih preko današnjih medija, preko interneta, baš kao što sada ljudi gledaju nas dok raspravljamo o Božoj riječi. Dakle, da li je to što sam nabrojao dovoljno ili je neophodno i čitati, osobno čitati svakodnevno, biti na neki način u Božoj riječi? Yep, super. Okay. Prva Petrova, prvog poglavlje, mi vidimo kako su ljudi preporođeni Duhom Svetome. Okay? Kako su spašeni. Prvog poglavlje mi čitamo 23. stih. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koje trune. A drugim rečima, ljudska filosofija, ljudski način. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koje trune, nego od onoga koje ne trune. Što je to? Živom i neprolaznom Božom riječu. U istinu, svako je tijelo kao trava, svaka njegova slava kao cvijet trave, osuši se trava i cvijet otpadne, ali Gospodnja riječ ostaje do vijeka. A ova, Petar njima je rekao, koji su bili spašeni, a ova je riječ evanđelje koje vam je navješteno. So, znamo da Duh Sveti koji je nadahnuo Sveto pismo, Duh Sveti djelova preko ono što je nadahnuo preporoditi ljude. Znači, nadahnuo je Božju riječ i on po njoj djeluje u nama. Yes. So, kad ja propovjedim ili kad ti propovjediš, mi znamo vjera, spasenje dolazi kako? Od slušanja. So, znači, kad mi propovjedamo Božju riječ, Božja riječ je ta koja djeluje kako bi ljudi
bili spašeni. Znači, yeah. naravno, nije riječ o našim dijelima, onome što yeah. mi kažemo. O Kristu. Nego o Kristu, yeah. o Duhu Svetome koji djeluje yeah. u svojoj riječi. Yeah. To vodi ljude k spasenju. Yeah. Bitno je da oni čuje Božju riječ. Kako to znači? Oni mogu čitati dok propovjedamo, ili kao sada mi podijelimo Božju riječ. Neki gledatelji valjda imaju otvorenu Bibliju i oni čitaju isto tako kao mi čitamo. Okay? I dok čitaju, oni čuje Božju riječ. Duh Sveti djeluje. Ali isto tako, Krešo, ljudi mogu sjesti dok propovjedamo i oni čuje istinu o Kristu. Ali Biblija nije otvorena. Isto tako, Duh Sveti može djelovati. Djelovati. Preporoditi ljude izabrane. Okay? Mm-hmm. Bitna stvar je Božja riječ. Duh Sveti djeluje, preporodi ljudi preko istine, Božja riječ. Ljudi to čuje. Naravno, Duh Sveti treba prvo ih uživjeti. Duh Sveti njima daje vjeru, čuti i vjerovati o Kristu. Okay? I onda kada čuju Božju riječ, oni joj mogu povjerovati. Yes. So, znači onda kao kršćani, nakon što smo preporođeni, mi zapravo više ne trebamo niti slušati, niti čitati Božju riječ. Ha, interesantno. Hajmo dalje. Drugo poglavlje, prvi stih. Nakon što Petar njima je objasnio kako su bili preporođeni Duhom Svetome, drugo poglavlje, sad Petar njima je rekao, ljudi koji su bili spašeni, odbacite, dakle, svaku zlobu i svako lukavstvo, licemjerje, zavist i svako klevetanje. Mm-hmm. Iglesa, znači, jednom kada si spašen, ti sada odjedno moraš nešto raditi. Ili možeš sjesti, piti pivo, gledati televizor, ok, Bog čini ono što ti želiš. Ne. Ne. Zašto? Drugi stih. Zapovjed za spašene ljude. Čeznite kao novoređenja djeca za duhovnim i čistim mlijekom. Što je to, Krešo? Sad si živ. Sad, dijete, beba, dokaz da je ta beba živa, je što? Gladna hoće. Je. Viče, hoće. Je, yeah. ne. Sad sam, ja sam rođen i, dobro. Sad ću sjediti u čošku, tiho i mirno. Neću micati, neću vikati, neću jesti. Ha? To je pointa tu. Petar njima je rekao, preporođeni ste Duhom Svetim. To je Božja milost. Ok, sada, dok ste spašeni, što? Čeznite kao novo rođenje djeca za duhovnim i čistim mlijekom, da po njemu uzrastete za spasenje. Ne za spasenje, nego sad si spašen. Ako ste doista doživjeli kako je dobrostiv gospodin. Krešo, beba, kako beba raste? Tako što uzima nove stvari u sebe, tako što uči nove stvari. Da. So, biti kršćana, to je sve od Boga i sve za Božju slavu.
I kad smo sada živi zbog Boga u duhovnoj realnosti, imamo nov život. I želimo narastiti. Urastiti, narastiti? Narasti. Narasti. Biti više, više Kristoliki. Živiti u sili Duha Svetoga za Kristovu slavu. Ma kako je to? I to je nama prirodno, baš onako kao što prirodno dijete raste kada čini sve ono što je potrebno djetetu. Pa da, i Bog nama je dao sve što trebamo. Duh Sveti živi u nama. Ono što Duh Sveti je nadahnuo, Božju riječ, mi imamo. Sad možemo razumjeti Božju riječ, zbog toga što smo živi u duhovnoj realnosti. Sada imamo žeđ Božjom riječu. To je od Duha Svetoga koji je u nama. Hmm. So, ako Biblija nije otvorena, svaki dan, znači, možemo... No, ne mora dijete jesti svaki dan. Je, ti znaš, kad mi idemo kod naše Rome, i djeca tamo, bebe, oni se ne brini da Krešo i Andrija mi propovjedamo tamo, ha? I oni ljudi su znaju, kad je... su gladni odmah, ha? Oni, čak oni znaju kako otvoriti frigider, majke, ma svoju naravno. Riječ koje su gladni. A što to znači? Čežnuti. Čeznuti. A reci ovaj izraz koji ovdje nam stoji na kraju drugog stiha, da uzrastete na spasenje, znači li to da smo u konačnici ipak mi spašeni po našim dijelima, po onim dijelima koja činimo kada smo spašeni? Znači ono sve što činimo kada čeznemo, kada žudimo Božju riječ, znači li to da smo mi spašeni zbog toga što nakon što nas je Bog odabrao, nakon što smo primili Duha Svetoga u sebe, sada možemo činiti stvari koje su na Božju slavu, a na naš rast. Prihvaćati Božju riječ, čitati ju, živjeti po njoj. Da li to znači da smo mi spašeni po tim dijelima? Ne, ne. Ajmo, Efežanima, drugo poglavlje. Ne daš se uloviti na trik. Ne brini se. Budan sam. Ali super. Drugo poglavlje, 8:9-9 Doista, milošću ste spašeni po vjeri. Čak vjera je dar od Duha Svetoga. Mm-hmm. So, milost, spasenje, vjera, čuti Božju riječ, je sve od Boga. Doista, milošću ste spašeni po vjeri. To nije od vas, nego je dar Božji. Ne po djelima, da se tko ne bi hvalio. Ali, 10. Sada, dok smo spašeni po milosti, odgovorni smo. Za što? Mi smo njegovo djelo. Stvoreni u Kristu Isusu. Za dobra djela. Koja Bog unaprijed pripravi da u njima što? Živimo kao spašeni ljudi. Znači, to su dobra djela koja mi vršimo, koja mi provodimo. I kada se kaže dobra djela, tu se ne misli na to da dajemo milostinju ili da budemo od koristi drugim ljudima na nekakvom svjetovnom nivou. Ne. Dobra djela su zapravo kada mi sami se ponašamo na onaj način na koji Bog to od nas očekuje. Da budemo fokusirani na njegovu riječ i da rastemo u posvećenju. Yes. I onda kroz to posvećenje služimo drugim ljudima. Krešo, Bog je preodredio naše spasenje. Isto tako, Bog je preodredio ono što ćemo činiti
u našem spasenju. On je pripremio ta dijela. Yeah. Nikad, nikad, nikad nisam razmišljao da ću biti pastor. Krešo, nikada. Ali razumijem sada, Bog je to preodredio za mene. Jer te kroz čitav život, u tome imaš dokaz, čitav život te je vodio da bi u konačnici došao yeah. do tog cilja. Yeah. I to sad, je to tvoje dijelo u kojem yes, yes. Ono što Bog je preodredio za mene kao spašen čovjek je da sam pastor, da propovjedim Božju riječ, da sam da čuvam duše ljudi kao pastor. I da. Interesantno, isto tako s tobom. Jesi ikad prije razmišljao da ćeš čitati Božju reč, propovjediti Božju reč, služiti Romima? Uvijek sam imao određenu, ali u prvom redu, intelektualnu radoznalost prema Bogu, prema odnosu sa njime i prema njegovoj riječi. Yep. Ali dok nisam čudom Božjim, njegovom voljom, primio spasenje, ja sam bio podjednako daleko od njega kao bilo koji drugi čovjek. Yeah, i interesantno. Prije nego si bio spašen, uvijek si bio organiziran čovjek, ti si taj kao administration i tako dalje. Uvijek si vodio ljude, posebno kad smo se propoznali, ti si bio predsjednik bajkera kluba. Da. Right? Jednog od najvećih hrvatskih klubova, veterana. Yeah, i ti si bio kao njihov shepherd, pastir. Da, right? Na bajkerski način, ali da. Pa da, oni su se oslonili na tebe za administrative stvari, kad neki su se trpili zbog rata i tako dalje. Ti si bio taj koji je bio glue. Da, ljepilo koje je držalo sve to na okupu. Yeah. One koje je uspio povezivati različite ljude i ispunjavati naše namjere. Yeah. I sada ti to radiš za... Sada to radim za drugog gazdu, za drugog šefa. I za druge ljude, za Rome. Da. Ali interesantno, Bog koji je predodredio. Preodredio, hvala ti. Preodredio ono što ti radi sada. Da. Vidi kako Bog, čak kad nisi bio spašen. Da, zapravo i tada me je pripremao. Yes. Da. Da, to je dobra poanta. Yeah. Često kada kao kršćani nastojimo nešto učiniti, doprijeti do nekog čovjeka, učiniti stvari kako bi on prepoznao Božju vrijednost, Božje riječi, Božju ljubav, bio spašen, prihvatio to, rastao u Kristu. Sve to činimo zato što ga volimo, zato što nam se ta osoba sviđa. Želimo joj dobro. Vrlo često kasnije vidimo da to nije upalilo, da to nije funkcioniralo, da taj čovjek nije uopće zapravo pokazao kasnije plodove spasenja, znači nije spašen. Yep. I onda nam se zna desiti kao kršćanima da kažemo sve ovo što sam radio je bio uzalud, koji je onda smisao da činim sve te stvari. Mi ne znamo što će uzrokovati kojim plodom. I čekaj, isto tako, nije uzlu zbog toga što ti si to učinio za Boga. Za Boga i za njegovu slavu. So nije uzlu. To je istina. To je istina. Ovog trenutka to promatram iz malo sebičnijeg razumijem. Pogleda. Nisam toliko usredotočen na Boga i ono što je Bog proslavljen po tim eventualnim dijelima. Naravno, Bog je proslavljen zbog toga što su to dijela za njega i to je njegova odluka. Yeah. I to je potpuno
Ispravno. No, stvar je u tome što dok mi činimo sve te stvari onim ljudima za koje se kasnije razočaramo i kažemo, a ne, pa uopće nisu Boži, ništa od toga nije bačeno, ja. Zbog toga što smo se mi sami kroz taj postupak pripremali na to da bolje sijemo. Yes, da bolje možemo pripremati stvari. I onda kada smo pripremljeni, onda ćemo, kada nas Bog dovede do one osobe kod koje će nas upotrijebiti na yep. svoje spasenje, si spreman. Onda smo spremni. Yep. Tako da, naše je sijati. A što će iz toga niknuti, to ne možemo znati. Da, upravo si. A dvije stvari. Prvo Korinčanima, 15. poglavlje, točno o tome. Mm-hmm. 58. stih. Zato, braćo moja ljubljena, budite stalni i ne pokolebljivi. Puni revnosti u gospodnjem dijelu svoga, znajući da vaš trud nije uzaludan u gospodinu. Znači, nikada ne trebamo reći ovo što pokušavam je uzaludno, nema smisla dalje pokušavati, neću to više ni raditi, ne s tim čovjekom, ne s tim ljudima, oni nisu Kristovi. Možemo završiti tu. Možemo vidjeti Kristove riječi. Matej 13. poglavlje. Možda čekaj. Možda Marku čekaj da vidim. Ne znam na što misliš. Ok, Evanđelje po Marku, 4. poglavlje. Imam mm-hmm. nešto. 4. poglavlje, 26. stih. Dalje, Krist je govorio. Kraljestvo je Bože kao čovjek. Naprimjer, Krešo, koji baci sjeme, Božju riječ, u zemlju. Spavao on ili bio, danju ili noću, sjeme niče i raste. A da on i ne zna kako. Sama od sebe, od Boga, donosi zemlja rod. Najprije biljku, onda klas, napokon puno zrno i u klasu. Kad se tada pokaže rod, odmah spremi srp, jer je tu žetva. Što radimo? Naprimjer, mi smo ovakvi. Sijemo Božju riječ. Sada Krešo. Uska vrata Balkancima. Ja sam tu u Americi, ti si tamo u Dubravi, ja jedva govorim hrvatski. Ali Krešo, ono što sijemo, Božja riječ, ne znamo kada ili kako ćemo vidjeti plodove. Ali možda Krešo... Ćemo li uopće vidjeti? Krešo, ja znam, ja uvijek se molim, dragi Bože, ja znam tvoje volje je savršena, ali ako mogu... ti dati savjet, bolje je da ja ne vidim plodove dok sam tu na zemlji. Zbog toga jer što... obraziti i misliti da su to tvoji plodovi. Da, bolje je kad sam na nebu, kad nemam grešne prirode, kad nema šanse da ću uzmiti slavu od tebe, mhm, kad sam tamo na nebu, onda, ako želiš, plode. Razumiješ što mi kažeš? Mi smo odgovorni biti poslušni. Baciti sjeme, Božju riječ. Bog je odgovoran za rezultate. I dok sjemo, nije uzalud.
Zbog toga što sve što činimo je za Kristovu slavu. Iz zahvalnog srca, zbog toga što Krist je učinio za nas. I pa, ako mi vidimo rast u onome što činimo, hvala Bogu. Ako ne vidimo, hvala Bogu. On zna pravi način preko nas kako on može biti proslavljen. I ja sam miran. Razumiš li mi? Krešo, ja sam naučio sam nešto kao pastor. Budi poslušan i ne očekivaš ništa. Onda nikad nećeš biti razočaran. Mm-hmm. I kad vidiš barem nešto, bićeš zahvalan. Uvijek ćeš biti zahvalan. Mm-hmm. To je to. To je to, Krešo. I onda možeš biti vjeran. Ne samo kad sve, kad vidiš, you know, plodove, nego uvijek. I to je bitno. Kao pastor, to je bitna stvar. Biti vjeran i to je dugo. Kao pastor, ovce uvijek trebaju pomoć. I uvijek trebaju čitati Božju riječ. Da, razumijem. Odlično. Hvala ti što smo mogli danas razgovarati o ovome i što si podijelio sa nama toliko stihova iz Biblije koje nas vode u pravom smjeru kako bismo razumjeli ne ljudsku mudrost o tim vječnim istinama, nego Božju mudrost. To je ono što nam je uvijek potrebno. I hvala tebi za kako ti nas vodiš u ovu temu. So. I ne znam, sada ću malo bragirati na tebe. dragi gledatelji, Krešo organizira sve kad mi imamo usko vrat. I Dejan, tehnologija. Nadam se, Krešo, da on će biti s nama sljedeći put, naš Dejan. Pozivamo ga, zovemo ga, nagovaramo ga, uvjeravamo ga. Okay. Bog ga nadahne na to, mi možemo samo kao ljudi uvjeravati brat. Yes, yes. Ali uglavnom, Krešo, ti uvijek imaš našu temu ili naše teme. Znam koliko pripremaš i se moliš, razmišliš, so hvala ti. Ja samo dolazim i stavim mikrofon i to je to. Uzmim Bibliju. Isto tako, Dejan, on je odgovoran za sve, da zvuk je okej, svjetlo je okej. So, hvala vama da ja imam ovu čast. You know, podijeliti Božju riječ s vama Balkancima. You know, to je velika čast za mene i zahvalan sam Bogu i vjerujem, mi sijemo i ono što Bog čini, Bog čini i to je uvijek za Božju slavu. Što reći nego amen. Amen, bravo. Hvala ti, Krešo. Hvala ti najljepše. Braćo u Kristu, sestre, to je ono što trebamo činiti. Proučavati Božju riječ, razumjeti ju, biti usredotočeni na nju. Čitajte ju, nalazimo se zajedno, slavimo Gospodina zajedno, pomažimo jedni drugima na zajedničkom putu bliže Kristu. Ostajte nam snažno u Kristu, vidimo se za koji dan. Yes, vidimo se.